9. januar. Samo nakratko. Bog, izvor svakovrsne milosti, onaj koji vas je u Kristu pozvao u svoju vječnu slavu, sam će vas, kada budete neko kratko vrijeme trpjeli, usavršiti, učvrstiti, ojačati i utvrditi. 1. Petrova 5:10. Ponekad, usred nevolja i uobičajenog svakodnevnog stresa, možda zavapim. Dokad, Gospode, moj pogled ne seže dalje od današnjeg bola. Šta donosi sutra? Hoćeš li biti sa mnom i tad? Ovo je izuzetno bitno pitanje, jer Isus kaže: tko ustraje do konca, taj će se spasiti. Marko 13:13. Osjetimo strepnju pri pomisli da bismo mogli biti među onima koji otpadaju da propadnu. Hebrejima 10:39. Ovo nije igra. Patnja predstavlja jezivu prijetnju našoj vjeri u Božju buduću blagodat. Zato je divno čuti Petrovo obećanje unesrećenim i iznurenim kršćanima. Bog, izvor svakovrsne milosti, onaj koji vas je u Kristu pozvao u svoju vječnu slavu, sam će vas, kad budete neko kratko vrijeme trpjeli, usavršiti, učvrstiti, ojačati i utvrditi. 1. Petrova 5:10. Jamstvo da Bog neće oklijevati duže od onoga koliko mi možemo podnijeti, da će ukloniti naše mane i slabosti koje nas opterećuju, te da će zauvijek učvrstiti ono što je dugo bilo na klimavim nogama. To jamstvo dolazi od Boga, izvora svakovrsne milosti. Bog nije Bog jedne vrste milosti poput one koja je prošlost. On je Bog svakovrsne milosti, uključujući i beskonačne, neiscrpne zalihe buduće blagodati koje su nam preko potrebne kako bismo izdržali do kraja. Vjera u takvu buduću blagodat, ojačana sjećanjem na prošlu milost, ključ je ustrajnosti na uskom i teškom putu koji vodi u život.